Ima neobičnih ljudi koji jedu samo da prežive. Ima i onih koji smažu sve do čega dođu. I nije važno što jedu, nego samo da je dobra količina. A postoji i čeljad koja baš uživa u dobrom zalogaju i kojima nije svejedno što je i kako je spravljeno. Koji drže do slasnoga bokunića koji će pojesti i on za njih predstavlja pravi doživljaj. Ravan onome koji dožive kad pođu na dobru predstavu u teatar ili na kakav osobiti koncert. Njih nazivaju gurmanima. Riječ gurman dolazi iz francuskog, naravno, a prvotno je označavala kušača vina. Njegova je uloga bila prepoznavati najukusnija jela i pića. U međuvremenu je riječ gurman počela dobivati i negativno značenje i povezivati se s prekomjernim uživanjem u hrani i piću. Držalo se u ranijim stoljećima da je uživanje u dobrom zalogaju jedan od smrtnih grijeha, premda sklonost dobrom zalogaju ne znači nužno neumjerenost. Gurmani nikad nisu bili žderonje. Što više, mogli bismo reći da je njihov gastroprincip malo, a dobro. Kad je već gastroužitak u pitanju, ja se vazda sjetim Držića i Pometove trpeze, kojoj na prijestolju stoji nadjeveni kapun. Sjetim se nenadmašnog Pometova solilokvija o sadržaju koji se nalazio pred njim na plitici. Pa što sve nije bilo u tome kapunu, od grožđica, mjendela i garofalića, do lardice i kosovića. U nas u gradu čeljad je u dobrim kućama vazda držala do kapuna koji se spravljao za feste. Natjecali su se tko će ga s više mirodija obložiti. Ali nitko nikad, govori jedna usmena predaja, nije umio spraviti nadjevenog kapuna ko što bi ga spravila dva brata Bergameza, koji su bili otvorili u gradu špičariju i u njoj prodavali skupocjene stvari od ružine vodice i saplunića do mjendulate i marcipana. Kapuna bi spravljali puna 2 dana. Najprije bi ga prvi dan očistili, pa onda mirisnim travama natrljali, pa onda pustijem začinima i gulozarijama obložili i nadjeli, pokrili ga tavajolom i ostavili preko noći da se sve to sjedini, da prožme cijeloga kapuna i da on upije sve te mirise i guste prije nego bude ispečen, iznesen za blagdanski stol. A njihova sluškinja, govore da je bila odnekle iz Gornjih Konavoskih sela, čistila je po kominu i sve pomno pratila pogledom. Bog zna koje su joj se misli rojile u njezinoj glavi. Sljedećeg dana, kad su se Bergamezi ustali iz svojih postelja, najprije su ustanovili da u kući nema sluškinje, a nakon toga da je nestao i kapun, skupa s tavajolom. Ostala je samo prazna teća. Prekasno je bilo da se išta s tim poduzme, jer sluškinja je već sigurno s tim kapunom bila pasala preko dupca. Pa dobro bi bilo znat ričetu od tog povijesnog kapuna. Ali nijesu je ostavili ni Bergamezi, a bome ni ona konavoska sluškinja. Zato vam za silvestarsku večeru nudim puno mlađu ričetu za nadjevenog kapuna iz slavne knjige ričeta Moje none. Na početku se upozorava kuharskog nevježu. Kad se kapun čisti, ne smije se zarezati na vratu, nego samo blizu mitre. Otkle se polako ispoteže volju i ostalo. Još dok je vruć, valja mu distakat gornju kožu od mesa i tu napuniti sljedećom smjesom. Zakišaj 2 semela u mlijeku. Kad su se dobro raskišala, iscijedi ih dobro i k tomu dodaj 2 žumanca. Masla koliko 3 oraha i snijeg od bjelanca. Nasitno izreži 1 luk, 5-6 špica česna, stručak petrusina i malo zažuti na ognju. Potom sve zamiješaj, osoli, opapri i s tim napuni kapuna. S nekoliko duljih feta larda obloži punjenog kapuna pa ga stavi na tiho peć. Nego, kako danas doći do kapuna, to je pitanje svih pitanja. Ako ga ne možeš naći, sjetuje moja none, pomozi se običnim domaćim pjevcem. Na zdravlje vam došlo novo ljeto.